Iza spota svi smo mi Lole, izvode ljubavnici i Begini. Jesu li tragovi na tragu novog ljetnog hita? Progledaj srcem 11. svibnja. Premijera spota Revolt grupe Ozon. Hojsak i Novosel u novom autogramu. Lu Jakelić potpisala ekskluzivni ugovor za Croatia Records. Jesu li tragovi na tragu novog ljetnog hita? Sudeći prema prvim reakcijama na novu pjesmu E moji ljudi, lako je moguće. Dečkima se pjesma svidjela na prvu. Prvo smo čuli samo na gitari kad je došao Denis u studio i odsvirao je. Melodijski je bila jako upečatljiva i imala taj neki malo otkačeniji tekst, što se nam jako svidjelo i takve pjesme bi željeli raditi u budućnosti, da budu onako približene mlađoj publici, opet da budu ljubavne, ali na neku ono mladenačku zezansku foru. E moji ljudi, peti je singl kojeg je za tragove napisao Denis Dumančić. Uz Dumančića pjesmu potpisuje Nenad Ninčević i Branimir Mihaljević. On je naš izvršni producent i veselimo se svim budućim pjesmama. Imamo već gotovo cijeli album pjesama s njim što ćemo snimati. Tako da veselim se svakoj nadolazećoj.
Dečki s pjesmom dolaze 8. lipnja u Vodice na CMC festival i kažu da jedva čekaju, ali detalje nastupa još ne otkrivaju. Mišljamo ovaj scenarij kako bi to moglo izgledat na glavnoj pozornici u Vodicama za naš nastup. Možda bude isto tako nešto ludo kao i u spotu, ali ne bi još ništa previše otkrivao. Za malo više od tjedan dana s tribina najveće dvorane u Hrvatskoj pjevaće se duhovne pjesme. 11. svibnja u Arenu Zagreb stiže 5. izdanje Progledaj srcem, na kojem će nastupiti Božja pobjeda, Emanuel, Sestre Palić, Zbor Mihovil, Alan Hržica, Fra Marin Karačić, Hana i Sestre Halužan, Rafael Dropulić Rafo i Ante Keš. Događaj koji svake godine privlači sve više posjetitelja i ove godine pobudio veliki interes publike, zato nabavite na vrijeme svoje ulaznice.
Hojsak i Novosel duo upoznali smo pod nazivom Bow vs. Plektrum. Kombinacijom dva žičana instrumenta različitih tradicija sviranja i autorskom glazbom, vrlo su brzo postali hrvatski brend koji je osvojio svijet. Dečki, jeste li spremni? Spremni. Što si htio biti kad si bio mali? Basista Guns N' Roses benda. Isto pitanje. Astronaut. Da snimaš dokumentarac, o čemu bi on bio? O pečenju roštilje kraft pivovari. Najbolja stvar koja ti se dogodila ove godine? Kupio sam novi luper. Otkrij nam o sebi nešto što nitko ne zna. Volim ga. Posljednja pjesma koju nisi mogao izbaciti iz glave? Balkanika. Koji od vas dvojice ima bolji smisao za humor? Definitivno Filip. A tko se brže naljuti? Filip, definitivno. Kad napraviš pjesmu, kome je prvo odsviraš? Ženi. U kojoj si doba dana najkreativniji? Ujutro. Tko je tvoj najveći obožavatelj? Filip Novosel. U dvije riječi opiši svoj autorski rad. Imam dalje. Omiljeni ritual prije nastupa? Rakija. Što prvo napraviš nakon nastupa? Spremim pedale. Koja ti pjesma uvijek podigne raspoloženje? Sweet Child of Mine. Posljednji album koji si preslušao? Hojsak Novosel Perle. Što bi učinio s dobitkom na lotu? Što su nam Hojsak i Novosel otkrili o svojoj glazbi, doznajte idući tjedan u novom autogramu. Konačno mogu najaviti lijep jedan dan, odnosno završetak dana i dogovora, a to je potpisivanje ekskluzivnog izvođačkog ugovora sa mnom. Ja sam Lu Jakelić, ko zna, ko ne zna, evo sad ću me upoznat, konačno čut. I to je svojevrsno lijepo umjetničko obećanje na nekoliko godina da ću izdati svoj prvi debitanski album, još i onda iza njega nekoliko, sad ćemo vidjeti koliko će to biti. Zahvaljujući snažnom, istovremeno i nježnom glasu, interpretacijom, ali i svojim pjesmama, kantautorica Lu Jakelić već je osigurala status mlade nade hrvatske glazbene scene. Na autorskom materijalu radimo evo sad već godinu dana i u početku smo nekako i ušli u to sve samostalno. Dakle, nismo računali na nikakvu pomoć, ni na diskografsku stranu svega, da vidimo koliko se to može samostalno raditi. Ali naravno da smo u svojim pričama i planovima spominjali i diskografe i Kroacija je bila jedini izbor, zapravo jedina moja opcija, zato što su najveći u Hrvatskoj, imaju najveći zbir jako dobrih umjetnika i zato što su otvoreni poslovno jako dobro regiji, na što ipak ciljam ja uz Lijepu našu, zato što već puno slušatelja i oni koji me prate se javljaju iz regije, tako da smo računali da nekako sve lijepo pokrijemo, tako da eto, potpis znači jako puno toga, ne samo suradnju, već i širenje negdje dalje. Jedan od prvih koraka prema debitanskom albumu je i Luin novi singl. Izlazi moj drugi singl, zapravo već, naslova Domine. Prvi singl je jako lijepo prošao, on se zove Vodiš me i nakon njega ovo je nekakav logičan nastavak. Isti je u mojoj potpunoj glazbenoj slici i nekakvoj mojoj priči, ali opet, pošto je korak dalje, zanimljivije zvuči, zanimljiviji aranžman, malo možda mračni, malo zbiljni, ali eto, sada ja ne pričam previše o pjesmi, to prepuštam slušateljima, zato vas pozivam da lijepo popratite premijeru u četvrtak u 7 navečer na CMC-u. Domine, Lu Jakelić, javite mi dojmove kako vam se sviđa. Ali
duge ruše se, tvoja ruka pokreće sve, jedna do druge ruše se, moja glava.